bio, kao što je istaknuto na samoj sjednici, na domjenku, odnosno on se sladio sa ukusnom rominskom janjetinom. Danas je predsjednik Milanović kući, on danas u šorcu, na svom kauču sjedi i promatra sjednicu Hrvatskog sabora koji je sazvao. Ono što hrvatska javnost mora znati, ovaj institut koji postoji, a, znači institut izvanredne sjednice, koji može sazvati ili Hrvatski sabor većinom zastupnika, ili predsjednik Hrvatskog sabora, odnosno vlade, i sam predsjednik, je osmišljen u slučaju izvanrednih okolnosti. Izvanredne okolnosti očito nisu kada predsjednik države cijeli dan leži na kauču u šorcu i gleda sjednicu sabora na televiziji. Nisu. Izvanredne okolnosti nisu kada predsjednik države, ponovit ću, jede ukusnu janjetinu u promjenu. Dakle, to nisu izvanredne okolnosti. Što se postiglo ovih dana? Nije se postiglo apsolutno ništa. Nismo čuli niti jednu novu informaciju, niti jedan odgovor na pitanje koje je bilo postavljeno u odnosu na onu sjednicu odbora koju smo imali od prije nekoliko dana. Ali volio bih da, evo ovdje još jednom posvijestimo hrvatsku javnost o važnosti ovog instituta i o apsurdnosti politike u kojoj nas je doveo Zoran Milanović. Također, reći još dvije činjenice, dvije stvari kako god. Oni koji su danas glavni kritičari ove afere, to su Mostovci, a Most, više puta sam naglasio ovu priču, tobožnju aferu, nije pokrenuo da bi naštetio vladajuća većini, nego prije svega konkurenciju u svom dijelu političkog spektra, to je Domovinski pokret. Jako bitno za naglasiti mnogo puta. Također, taj isti Most koji je danas pokretač navodne afere, oni su zaboravili ono što je bilo postavljeno pitanje, da su upravo oni potvrdili, kumovali strateškom projektu koji možda nije loš, ja ne znam, možda je to dobro, ali se radi upravo o tom PPD-u navodno, kao sam danas čuo, i Luci Ploče. Oni i obmanjuju javnost tvrdeći da netko oluje nad Zagrebom i ostatkom Hrvatske izaziva namjerno pritiskom na Dubrovnik. Evo, toliko s moje strane. I toliko o njihovom kredibilitetu. Pitanja? To je to. Hvala lijepo.